Čak 245 sportaša iz 21 kluba iz 4 države nastupilo je na Zagrebačkom Jarunu na otvorenom prvenstvu grada Zagreba u kajaku na mirnim vodama. Tom je prigodom održana jubilarna 20. memorijalna utrka u disciplini kanua jednosjeda na 1000 metara u sjećanje na Matiju Ljubeka, našeg najtrofejnijeg kanuista u povijesti. Zahvaljujući evo vama medijima, sve popularnije i popularnije natjecanje, sjećanje na našeg najtrofejnijeg sportaša u povijesti, pokojnog Matije Ljubeka. Moram se zahvaliti i gradu Zagrebu i Sportskom savezu grada Zagreba, ma evo i članovima i članicama kanuističkog kluba Matija Ljubek, što su i ove godine odradili besprekorno ovo natjecanje. 20 godina je, evo 20. memorial iza nas, 22 godine od kad nema našeg Matije. Znamo da zbog pandemije smo morali i otkazati jedne godine, ali u svakom slučaju zadovoljni smo, odlična organizacija i moram reći evo na inzistiranje kolega iz Češke Republike, napravili smo na sastanku vođa ekipa danas ujutro jednu izmjenu, tako da je prvi puta ovu memorialnu utrku vozila i predstavnica Češke Republike. U sklopu ove utrke održava se otvoreno prvenstvo grada Zagreba u kajaku i kanuu na mirnim vodama. Veseli nas veliki broj mladih, veseli nas veliki broj škole kajaka na divljim vodama, na mirnim vodama, tako da možemo biti u potpunosti zadovoljni ovim. Matija Ljubek tragično je preminuo 11. listopada 2000. godine u 47. godini. A samo mjesec dana kasnije u Zagrebu je osnovan klub koji nosi njegovo ime. Dvostruku pobjedu jubilarne 20. memorialne utrke odnijeli su članovi kajakanu kluba Matija Ljubek, Bruno Kumpez i Štefo Luc, dok je broncu osvojio Tomislav Jurić iz Slavonskog Broda. Bilo je teško, sparina ova nagla promjena vremena je malo otežala, nije se još tijelo naviknulo, ali dobro, ima dosta natjecatelja pa je dobra utrka bila. Rekli ste ovo nije prvi put, koji put ste tu? Mislim da mi je ovo jedno šesti ili sedmi put, drugi put da sam osvojio. A pošto smo iz kluba, onda puno znači pobjeda. Slavili ste ispod klubskog kolege, kako je bila konkurencija između vas dvojice? Pa već godinama smo konkurencija i natječemo se jedno dobi jedan, drugo drugi, pa je uvijek neizvjesno, ali ovaj put sam bio ja bolji. Ali još sve je to u dobrom duhu. Kako su bile pripreme? Jeste imali uopće pripreme za ovu utrku? Pa pripremamo kao i stalno, cijelo vrijeme smo u treningu. Ovo nam je regata za početak sezone, da vidimo kako ćemo dalje, u kakvim smo situaciji, pa nije nešto posebno velika priprema, ali... Znaju li uopće djeca o Matiji Ljubeku išta? Ne znam, jako slabo. Samo starije generacije, tamo prije 80-ih i tako, do nekih 85-te koliko sam se susreo po godištima, da znaju ko je Matija Ljubek i šta je kanu uopće. U sklopu ove manifestacije održana je posebna utrka Zmajevim čamcima. Vidjeli smo ovdje natjecanje Dragon, što je to? Dragon izuzetno me veseli, to je jedan veliki početak, to je jedan program koji smo započeli ove godine, a odnosi se na žene koje vode bitku i koje su preboljele bitku sa karcinomom dojke. Nažalost, evo i u ovom natjecanju se i sjećamo i onih koji tu bitku su izgubile. Veseli me da su ovdje ekipa iz Zadra, naš prvi Dragon Boat klub. Ovdje su ekipa sa PBF-a, sa fakulteta, pojačene sa kolegicama iz Sportskog saveza grada Zagreba i naši vrijedni školarci iz osnovna škola Voltino, koji moram posebno pohvaliti, jer ta škola je nama veliki partner, sudjelovali su u našem europskom programu prije 3 godine i veseli me da smo ovdje na Runu upravo prvi puta održali jedno natjecanje koje se održava pod svjetskim mostom, a to je za Breast Cancer Survivors. To je sjećanje na naše lavice i na žene koje se bore. Vjerujem da ćemo u ovoj godini uspjeti organizirati još jedno natjecanje negdje krajem rujna i onda se nadamo da ćemo imati i u gradu Zagrebu jednu ekipu koja će se zajedno sa našim Zadrankama pripremati za velika međunarodna natjecanja. Dubrovka Karlović-Babić, koja je sama dva puta preboljela karcinom dojke, u Zadru je osnovala prvi sportski Dragon Boat klub za osobe koje su preživjele rak dojke, a sa svojim se lavicama natjecala u Zagrebu. Ja sam bila 2 godine u Kolumbiji, tamo sam isto trenirala jedan tim i onda sam odlučila nakon prošlogodišnjeg iskustva da bi moglo to biti jako nešto dobro za Hrvatsku. Tako da sam izabrala Zadar igrom slučaja, ima idealne uvjete, imala sam tamo prijateljicu koja mi je pomogla da malo pogledam grad i ostalo. I počeli smo faktički polovinom siječnja ove godine,
Tako da smo u jako, jako kratkom vremenu, zahvaljujući podršci sviju kojima smo se obratili za pomoć i posebice kajakaškom klubu Zagreb, koji nam je u stvari omogućio pravo veslanje jer smo dobili od njih čamac i opremu. Ovo je sve njihovo. Tako da mi smo prezadovoljni, imamo dovoljno osoba koje su zainteresirane za ovaj sport i samo se može širiti dalje. Kako je kad ste krenuli, kako ste našli prve osobe? Je li bilo pa bilo, dana, bilo je bilo je tu malo kako gdje kome. Međutim kako se kaže word of mouth, riječ od usta do usta je najbolja reklama. Ovaj sport je jako popularan među osobama koje su preživjele rak dojke, upravo što djeluje terapeutski, ne samo fizički, nego i psihički. Pa što vidjeli ovdje, svi ste veseli? Ovdje. Da, da, jedna dinamika u ovom timu nevjerojatna i jedna sinkronizacija uma, tijela, želje i volje za životom je bez riječi. Hrvatske kajakaše i kanuiste na mirnim vodama u srpnju na Runu očekuje prvenstvo Hrvatske.